Pored mene sjedi gospođa Mateja, a inače dizajnerica interijera, a danas predstavlja Bo Koncept, direktorica Bokoncepta Koncepta u Hrvatskoj. A, pa ukratko, Bo Koncept, što, kako, odakle? Pa Bo Koncept je odavno, znači još 52. je u malo jednoj radi oni nastali prvi natpik komade namještaja, međutim to se produžilo evo, do današnjeg dana. E, brand je unazad deseta godina zauzeo zapravo jedno, među, jedno od vodećih firmi u stvari e, u svijetu modernog dizajna koji njegovu tu skandinavsku tradiciju. E, mi smo u Hrvatskoj već od 2004. godine. Za sada smo jedino u Zagrebu kao salon. Ali polako, eto, ljudi nas već godinama prepoznaju i ne samo u Hrvatskoj iz drugih gradova, već se to onako polako prešlo i granice. Tako da, eto, održali smo se imamo lijepe stvari. A od tih lijepih stvari, jel ne možete reći koje komade namještaja imate i uopće koje proizvode a, prodajete? Pa gledajte, Bo pokriva u principu sve što bi spadalo u nekakav dnevni boravak, znači to su garniture, fotelje, stolići, kompletan blagavolski program i dio. Znači nemamo, nemamo, program za kufaone i skupine konkretno kao kupine. Imamo asesare, lampe, tepihe, dakle, jedan program koji zapravo može u najvećem dijelu opremiti nekakav životni prostor osim kažem znači kukinje kao kukinje i, e, i kuponskog dijela. jel nam možete reći ukratko u dvije crte o materijalima koje bo koncept koristi ha gledajte bo Concept, s obzirom da su skandinavci da njegujete svoju tradiciju e, dakle to što je pločasto uvijek je urniru rađeno i to u vrlo vrlo kvalitetnom urniru vrlo kvalitetno e, lakiram sedam puta znači to su lijepi dugovječni proizvodi tapicirani program je isto ovaj znači to su najkvalitetnije ispune koje možete u principu i naći na tržištu e, materijali se vrlo pomno biraju e, zaštićeni su dakle ne može se kupiti metrazor, dakle vrlo vrlo usko čuvaju taj svoj ovaj program kojeg nude. Et, nekako tako, tu negdje flo. <laughs> I za kraj, jel nam možete reći, mi možemo u Hrvatskoj kupiti proizvode Bo Koncepto, konkretno u Zagrebu. Tako je, možete doći kod nas u salon, tamo je... ovaj, Hajde, ja zapravo pokušavamo imati najveći dio programa, posebno smo fokusirani na ovaj sjedeći dio što ljudi znači, trebaju i sjesti, probati da vide i udobnost i ostalo. Naravno, ne možemo cijeli program staviti u 230-40 kvadrata koliki nam je salon, ali u principu sve što je na web, što je u katalogu se može i naručiti. Mi pokušavamo maksimalno pokazati ljudima i imati te stvari što je više moguće u našem prostoru, ali eto, pozivam da je najbolje došli pa probati i vidjeti. Jasno, uživo, uživo. Hvala vam puno. Nemo na čemu, hvala vama.